smo se okupili nemilim događajem. Lekcija negdje koja se prenosi sa generacije na generaciju jeste da pametniji popušta. Mi danas, kao ni u narednom periodu, ne smijemo popustiti zbog bolje budućnosti naše djece. Oni su mladi, lijepi, poletni, oni su puni znanja, oni su naša karta da gradimo svijet na boljim osnovama. Zbog njih moramo mijenjati sebe, mijenjati navike i vještine koje im prenosimo. U moru informacija mora ostati trag na djeci da smo se borili za njih i njihovu budućnost. Ne zaboravite, dijete je oduvijek bilo i bit će oličenje porodice iz koje dolazi, dok je škola u stvari refleksija našeg društva. Zato svi zajedno možemo da damo glas i vjetar u leđa, kako dakle porodici, tako i školi, za bolju budućnost naše djece. Hvala vam puno.